Evo vidimo DJ Felixa, to je budući DJ producent. On je smislio jednu pjesmu koja je mješavina tehna, repa i turbo folka. A sad će vam Felix pokazati kako ide ta pjesma. Hoćemo li, Felixe? Hej, date! Ritam! Ko je to? Ritam! Ej, to je? Ritam! Ritam, date! Ritam! Bra, evo vidite kako Felix otpjeva jednu pjesmu koja će postati hit za nekoliko godina. Vratite me na mom YouTube kanalu!